A što ćemo sad? Gdje idu kriptovalute? Idu gore, idu dolje. Koje su to novosti iz kripto svijeta? Što sam to spremio danas za vas? Pogledajte, ostanite do kraja ako vam se da, ako imate par minuta vašeg života za kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu. Pozvat ću vas od srca ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, dajte jedan like, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala i naravno ako još niste, učlanite se ovaj kanal. Učlanite se, simbolično, jedan nešto eura, simbolično, puno mi znači, hvala vam najljepša svima. Pitanje s kojim želim otvoriti ovaj video će biti, pardon, ovaj, evo Bitcoin je opet tu na 20.900 i nešto, opet je probio 21.000 prije par trenutaka i sad, kad ovako, kad vi to gledate po satima, to izgleda onako strašan, strašan skok i onda mnogi šalju poruke uh, da li je kasno nakon ovog velikog skoka i tako dalje. I onda volim presjeć, prvo ću vam pokazati anketu što kaže 49.000 ljudi iz kripto zajednice, znači anketa doslovno 50-50 mišljenja su podijeljena, znači, mnogi misle da je to to, da je to dno i da sad može ići samo gore. Dok mnogi, odnosno polovica, ljudi koji su glasali na jednom velikom uzorku ipak od 49.000 ljudi u kriptu pola njih misli da to nije taj trenutak. Međutim, za sve one koji gledaju je to taj trenutak, nije to taj trenutak, da li je ovo sad skok koji se dogodio, završena priča i tako dalje, ja svakome kažem, ljudi, prebacite ovaj ovdje sa jedan sat čart na jedan dan. Prebacite ga na jedan dan i jednostavno pogledajte ga onda ispočetka i sada opet sagledajte cijelu situaciju i vi procijenite da li je, evo opet, 21.000 u ovom trenutku propuštena prilika, ili je ovo samo početak, ili će on past opet dolje na 15, 14, 16, ili će da ga vi kup, kupovat po 27 ili 30. To ćete ipak morat vi procijeniti, ali preporuka svakome, ja ne volim davat preporuke, savjete i tako dalje, jer ja nisam kripto niti financijski savjetnik i ništa na ovom kanalu nije savjet, ali ću vam savjetovat, savjetovat svakako prije donošenja bilo kakvih odluka. Nikad nemojte gledati ovako čart, kao što sada izgleda pa donositi odluke nego ga gledajte ovako pogledajte bio bio gdje ide što se događa u svijetu što se događa u investiranju što se događa u kripto tržištu što se događa na svim drugim tržištima i onda vi recite aha ovo je super trenutak bez obzira na skok ili aha ovo je loš trenutak jer dogodio se skok pogledajte uvijek ovako sliku Ovako pogledate malo š, ko je što procijenio, što kažu ljudi, što kažu njihova predviđanja, ali ipak sami donosite a, svoje odluke. Što sam spremio dalje, ima nešto tema danas pa ćemo ići redom. Charles Haskinson je sutra u Cirihu. Ovo mi je žao što sam propustio, što se nisam uspio organizirati. Jednostavno, navrat na nos, sinoć u ponoć, a, iskoči mi objava i ja gledam preko sutra, znači, to je bilo sino, znači preko sutra, uh, Charles Haskinson u Cirihu, gost na velikom kripto eventu, ja odmah na internet, brzo da vidimo koje su mi kombinacije za organizirat se, let iz Adra nema, let iz Pule nema, let iz Splita nema, op, let iz Zagreba ima, gledam kad, u 9 ujutro, tako nešto je bilo, 9 sati ujutro, devet i po, ja kažem moram biti u zračnoj luci već u 7 ujutro, da bi stigao u zračnu luku u 7 moram krenuti već oko 2 i po 3 sata iz Zadra, to je znači nakon 2 sata, nakon što sam vidio vijest, ja moram krenuti. I ipak kažem, ajde budi normalan, nemoj donositi impluzivne odluke, ko će se sad u 2 sata organizirati, žena, dijete, obaveze, prijevozi, transporti, ajde u Zagreb, ja kažem, Pustit ću, tako da, eto, žao mi je, trebao sam biti sutra u Cirihu, i tako dalje, međutim, bit će, bit će, prilika. Idemo dalje, 0.5% svjetske populacije do, do ovog trenutka investiralo u Bitcoin. Ako ste vi investirali u Bitcoin, 50 dolara, 100 dolara ili 20 tisuća, nebitno je, vi ste među ovih 0.5%, a to znači svaka 185 osoba koja nas okružuje. Na 185 ljudi, samo jedan je u kriptu, naravno na Balkanu je to još gori prosjeci, vjerojatno i na 300 ljudi, samo jedan oko vas i tako dalje. Međutim, čisto da znate na kojima smo mi tek počecima. Solana. Rekao sam da neću lagati u Solana ove godine. Mnogi su uložili, mnogi su zaradili ovaj, na ovom lijepom skoku koji se dogodio. Međutim, Solana ima ozbiljan problem. Jučer su to objavili mnogi mediji u trenutku snimanja videa i Solana još nitko nije reagirao. Iz mail čimpa nitko nije reagirao, ali da skratimo, što se dogodilo sa Solanom? Ovo nije utjecalo na cijenu uopće, znači niti je srušilo cijenu, niti ništa, međutim, dogodio se problem. Netko je provalio, razvalio, hakirao, ne znamo što se dogodilo uh, na Solanin, account na MailChimpu. Ako, ne znam da li znate što je MailChimp, to je kad vi dobijete u vaš email ponudu od nekog shopping centra, ponudu od nekog dućana, od nekog medija i tako dalje. MailChimp je sustav u koji vi stavite milion mailova nebitno sad koliko je 10.000, 20, 100 ili milion. Vi stavite bazu mailova i kad vi pišete grupni mail u Mailchimpu napišete jedan mail, kliknete tipku send i milion ljudi dobije e-mail i onda vi imate statistike ko je otvorio, ko nije otvorio, ko je izašao i tako dalje. E sada, account od mail je hakiran, provaljen nebitno što. A, account od Solane na Mailchimpu i netko se dokopao apsolutno svih podataka od svih ljudi od kojih je Solana imala podatke, ovdje nisu ukradani brojevi računa, brojevi kartica i tako dalje, tako da neće nikoga oštetiti da će nekome provaliti u račun. Međutim, dogodio se veliki, veliki sigurnosni problem. Solana je ovdje kriva i eto sad se malo i oko toga lome koplja. Čisto da znate, imamo MailChimp aferu. A mi idemo dalje, što sam još spremio, jedan jako zanimljiv e, graf koji nam govori nekada davno, prije sto tjedana. Šalim se, ali tako je. 100 tjedana nismo imali ovoliki tjedni skok koji se dogodio uh, u ovom proteklom tjednu. Znači, sto tjedana smo čekali, sto tjedana se nije dogodilo i evo ga, prvi put nakon sto tjedana imamo jedan takav green candle. Tako da, jako zanimljiv podatak, a mi idemo dalje. Gdje smo sada? Gdje se nalazimo? Gdje smo bili? Ovako, smart money ulazi u ovoj ovdje fazi, ovo što pokazujem mišom. Smart money. To su ljudi koji vide gdje ovaj svijet ide. To su ljudi koji vide što će se događati kroz godinu dana, kroz dvije godine. U ovom sad trenutku vide dolazi halving, vide uh, mas, masovni taj kripto adoption se događa. Mnoge banke, mnogi fondovi, mnoge institucije, mnoge države i oni kažu ok, idem ja ulagati na vrijeme. U drugoj fazi dolazimo do institucionalnih investitora, do velikih igrača, jakih igrača i nakon te tu faze jednostavno imamo taj prvi sell-off pa beer trap i onda imamo media attention. I ovdje kreće stvaranje euforije, kreće stvaranje panike, dolazi taj FOMO, feeling of missing out, masovno ljudi stavljaju novac unutra sve, cijela priča postaje javna dolaze entuzijasti pa dolaze ovi što su hlapljivi i tako dalje sve dok to ne eksplodira gore i normalno dok se ne krene masovno prodavati kupiti veliki profiti i tako dalje onda nastaje strah onda ide kapitulacija projekt padne dolje i tako dalje i sad se opet nalazimo u fazi koja se zove smart money opet smo u fazi smart money, vraćamo se na početak faza kad ljudi kupuju, kupuju, kupuju jer znaju da dolazi vrijeme, dolazi halving, dolazi vrijeme kad će institucije opet krenuti trpati, dolazi vrijeme kad će mediji od negativnih članaka prijeći na pozitivne, dolazi vrijeme taj media attention kad se opet dogodi, kad krenu se trpati veliki, veliki novci unutra i normalno ko uloži sad novac, ko je u ovoj sadašnjoj fazi smart money, normalno da će na vrhovima kupiti vrhnje. Tako da svakako, jedan lijepi, lijepi prikaz, svakako. Idemo dalje, Avax, Avalanche, oni su se pohvalili, ovaj, ova utrka, znači, u Meksiko, u Meksiko City, u pobjednik, ovaj, Jack Dennis ima cijeli ovaj kombinezon od avalanša, cijela formula mu je na Avalanche. E, vidio sam tamo neke slike i kaciga mu je na Avalanche, tako da... Avak se uh, pohvalio i sa ovakvim stvarima, ne samo da je vijest broj jedan ta što je ugovor uh, sa Amazonom i tako dalje. čika nije lavaca, uopće ne znam koja mi sad kava, kava u aparatu, nije dobra uglavnom. Ove, uh, idemo dalje, idemo dalje, što sam dalje spremio, ovo smo prošli, market cap, jako zanimljiv detalj, ovo želim podijeliti sa vama, ovo želim podijeliti sa vama, znači ukupan market cap 985 milijardi, čeka se ta čarobna brojka od 1 trilijon, od 1 trilijon da se probije, znači evo ovako kad pogledate po godinama, znači ima tu još dosta prostora, znači 1 trilijon dolara još nismo probili, kad ćemo ga probiti zaista ne znamo, ovo smo pogledali, market cap smo pogledali, e ovo je jako zanimljiva stvar vezana za NFT-eve. Jako zanimljiva stvar. Popratili smo već sve te informacije. 90 i nešto posto, 97 posto svih projekata, NFT projekata su ili propalili na svom dnu. Mnogi projekti su doživjeli svoje dno. Od onog entuzijazma sve je kleknulo dolje, sve je otišlo dolje i onda jedne ovakve izjave koje jednostavno bacaju totalno drugu sliku kad je NFT u pitanju godina koja je ispred nas pa i ove godine iduće koje nam dolaze. By the way, ako ste došli do ovog dijela videa, od srca vas pozivam, od srca, podržite s jednim jedinim lajkom. Ja ne brojim lajkova i uopće nikad ne gledam koliko ih ima, ali znate kojih broji? Brojih YouTube. YouTube je jako bitno da on vidi da li vi zaista, da li vam se zaista sviđa to što gledate i tako dalje i puno će mi pomoći u razvoju kanala tako da od srca hvala vam lijepo za taj jedan like i naravno kao još niste pretplatite se na ovaj kanal, uključite zvonce, kad imate uključene zvonce, YouTube vam uvijek pošalje obavijest kad izađe novi video. U ovom kripto svijetu imati informaciju odmah nekad znači zaraditi ozbiljne novce, a mi idemo do Disneya. Zašto do Disneya? Znači čovjek koji je spasio Disney, znači Uh, znači uh, Bob Iger, Bob Iger, čovjek je preuzeo Disney kad je market cap bio 48 milijardi dolara, market cap ukupan. Uh, Disney je bio u velikim problemima, dogodila se korona, pad prihoda, zatvaranje kino dvorana, zatvaranje velikih parkova, za prestanak plovidbe e, kruzera. Znači Disney je bio doslovno na dnu i ovaj čovjek je preuzeo Disney e, sa 48 e, milijardi dolara na 257 milijardi dolara, digao kompaniju, spasio kompaniju, napravio velike stvari i čovjek je rekao: "Ovako mislim da ćemo doživjeti eksploziju NFT eva kreaciju, tradanje i kolekcionare kad je NFT u pitanju. Mislim da nas čeka velika eksplozija. Pay attention, kaže. Obratite pozornost na NFT-eve. Ovo je velika, velika stvar. Idemo dalje. Silver, silver sponsor, <kli> Stellar, Lumens, XLM. Koliko vas prati ovu situaciju oko Stellara, Mnogi misle da će Stellar napraviti velike stvari u budućnosti, imamo 15. do 17.2. ove godine u Barceloni Europska blockchain konvencija, Ponosno su objavili Silver sponsor će biti ove godine Stellar, velika velika stvar. I još jedna jako zanimljiva stvar koja se provlači kao rasprava na Redditu, kažu da mnogi investitori u kriptovalute nisu naučili ništa od pada FTX-a, a morate znati podatak. Svi pričaju o tome koliko uh, milijardi je sprženo u padu FTX-a i tako dalje. Međutim, svi izbjegavaju temu koja kaže milioni ljudi su ostali bez svega milijuni ljudi ne deset tisuća ljudi ili sto tisuća ljudi nego nekoliko milijuna ljudi je ostalo bez svega samo zato jer su sav svoj novac držali na mjenjačnicama. Na mjenjačnicama treba držati samo ono što im se spremni tradat, kupovat, prodavat, čekat pad cijene, skok cijene i tako dalje. Sve ostalo treba držati na eksternim novčanicima i zato je fokus ove godine svima vama koji nemate ledger, svima vama koji nemate bilo kakav eksterni novčanik, neka bude ipak prioritet kupovina eksternog voleta zato jer ipak kad su kriptovalute na vašem novčaniku e onda su vaše ovako uvijek ovisite i gledate strahujete ujutro kad se probudite da li je upravo vaša kriptomjenjačnica propala i da li ste ostali bez svega tako da pred kraj ovog videa svakako preporuka nabavite si ledger i naravno još jedna preporuka like subscribe odaberite sljedeći video koji ćete gledati ovdje na kanalu i do nekog idućeg ja vas srdačno pozdravljam